Dobar večer, dragi prijatelji. Nalazimo se na trgu u Bileni. Hal, kako su ti iskustva s ovom turnejom po Slovačkoj i Češkoj? A gledaj, nakon dve godine izbivanja sa raznih turneja, ovo je pravo osvježenje. Znači, sve je bilo super. Osim, naravno, ovih temperatura koje su luđačke, znači sad je 8 sati, rekli smo koliko je, 29 stupnjeva je. 29 stupnjeva, da. Danas na svirci je bilo 35, vjerovali li, ja se ne sjećam da sam u životu svirao ikad na 35 stupnjeva, ali sve drugo je super, znači svaki povratak u Češku, Slovačku, Mađarsku, osjetiš, odnosno vidiš progres, znači vidiš nekakav napredak, bolji vozni park, ceste su novije, vidiš te lijepe fasade se skupo oko nas, klubovi su lijepi, ne znam, isto kao u Njemačku, izvrsno, baš ono, čovjek uživa se konačno vratiti na, kako to zovu, staro, novo, staro, tako nešto. Nemam pojma nijak kako zovu. U svakom slučaju, sutra idemo long way down, znači imamo putovanje od 900 km, jer mi smo sad relativno blizu Drezdena, znači imamo barem neke 900 km, ićemo odavde prema Minhenu, Salzburgu, Ljubljani i onda Rijeci. Snimit ćemo nešto videa po tom putovanju, vjerojatno ćemo se javiti, a do onda sve najbolje svima u Hrvatskoj. Lijep pozdrav. Šalaj Sokolovi. Remember home, easy chain.